naših GSS-ovaca koji je uistinu u natežnim trenucima za njihove obitelji kad je ovaj, kada nijedan drugi sustav, kada svi sustavi zakažu, kada treba pomoći u traženju njihovih nestalih, ovaj, često se odazivaju, pomognu i evo u zadnje vrijeme, nažalost, imamo sve više i više potreba, bilo to i stvar samo po planinama, nego i u svakodnevnom životu gdje se oni odazovu i pomognu obiteljima, kada njih bi posebno istaknuo i čestitao evo, svima međunarodnim civilne zaštite. Zahvaljujem se u Policijskoj upravi Široki Brijeg, upravi civilne zaštite Županije Zapadne Hercegovačke na ovom priznanju. Drago mi je što su prepoznali ovu suradnju, dobru suradnju koju već godinama imamo. I evo na neki način, baš mi je posebno drago što je to od uprave civilne zaštite. Dakle, cijelo vrijeme dosta zajedničkih poslova imamo i uvijek smo na terenu. Mi kao županijski stožer se trudimo evo iz godine u godinu svojim odlukama doprinijeti da naša uprava, naše službe budu što spremnije, da budu materijalno opremljene, da su ljudi educirani za slučaj potrebe, za slučaj intervencije, u slučaju nekoga prirodnih ili drugih nepogoda, kad treba spašavati ljude, treba spašavati materijalna dobra i tako. Nadamo se da neće za to biti potrebe, ali mi moramo biti spremni i zato smo tu, zato postojimo da svojim odlukama, svojim potezima što više ljudi educiramo da znaju pružiti prvu pomoć u slučaju potrebe. Ovo je također prigoda da ukažemo na važnost funkcioniranja sustava zaštite i spašavanja u našim općinama i gradovima, a samim tim u Županiji Zapadno Hercegovačkoj. U proteklih nekoliko godina vidljivi su pomaci u organiziranju sustava civilne zaštite, to prije svega mislim i to često ponavljam na sustav, odnosno na vatrogascima koji su ušli u civilnu zaštitu, znači svi vatrogasci u Županiji Zapadno Hercegovačkoj su općinski, odnosno gradski djelatnici. Oprema, to ćete vidjeti kasnije, mislim da evo u zadnjih 2-3 godine, zahvaljujući evo, skromno i nama i stožeru civilne zaštite, ali ponajprije načelnicima i gradonačelnicima, ta oprema je svake godine, evo imamo je više i hvala Bogu i koristimo je na pravi način, onako kako bi trebali, ali imamo jedan nedostatak, ako ga tako mogu nazvati, to je broj, odnosno kadrovska popunjenost. U našoj županiji je danas 32 profesionalna vatrogasca, što je svakako nedostatno za sve ono što oni rade i na koji način oni provode evo sve te zadaće koje su postavljene pred njima, ne samo u gašenju požara, nego i drugim tehničkim intervencijama. Ja ću ovdje napomenuti da je u prošloj godini da su imali preko 600 intervencija. A s obzirom da je naša županija ne relativno nego je mala, sa svega 1300 i nešto kilometara kvadratnih, to je velik broj. Naravno, ovdje neću zaboraviti i službe za zaštitu i spašavanje koje smo formirali u županiji. To su službe formirane u gorskim službama spašavanja, Posušje, Široki Brijeg, Ljubuški i Grude, koji također možemo biti svjedoci da skoro svakodnevno su na nekim svojim zadaćama, a ja uvijek istaknem da su to ljudi koji rade volonterski. Znači to je ona naša evo mogu reći, snaga. Isto tako u prošloj godini smo potpisali ugovor o međusobnim pravima i obavezama sa Crvenim križom Županije Zapadno Hercegovačke, u kojem je formirana služba za zbrinjavanje stradalog stanovništva i prvu medicinsku pomoć. Evo, počeli smo već odmah po formiranju, počeli smo i sa njihovim opremanjem. U 2019. godini smo sukladno nastavnom planu i programu obuke, osposobljavanja i edukacije u sustavu zaštite i spašavanja imali smo jednu obuku županijskih, odnosno gradskih i općinskih djelatnika koji rade u operativnom centru.
i imali smo također jednu edukaciju u svim školama, znači ukupno 7 srednjih škola u županiji Zapadno-Hercegovačkoj pod nazivom ponašanje slučaja prirodnih i drugih nesreća i vježba evakuacije. Vježbe su, odnosno vježba i edukacija su uspješno obavljene. Opremanje naših, evo, kao što sam naveo, ovih nekoliko službi, radimo u skladu sa planom korištenja sredstava posebne naknade. Ovdje moram istaknuti veliku i ključnu ulogu županijskog stožera civilne zaštite, koji je na prijedlog uprave civilne zaštite donosi odluke o opremanju, i tu mogu reći da smo uistinu, nije jednoumlje, ali smo uistinu, sve odluke su donesene jednoglasno, jer mislim da svi mi razumijemo što to treba i što, i nikada nije upitno bilo kakva pomoć, odnosno financijska i pomoć u opremanju ovih službi. Prije nešto više od godinu dana vlada županije Zapadno-Hercegovačke donijela je jednu odluku o prijenosu opreme sustava videonadzora koja je nabavljena u sklopu projekta Holistik, i taj sustav, odnosno projekt, nadamo se, mislim da ih hoće sigurno, do početka požarne sezone da će biti u funkciji. On je postojeći sustav, je na dograđenu smislu funkcioniranja 24 sata i tu smo napravili i veliku uštedu, smanjuju se troškovi prijenosa podataka. Što se tiče suradnje, odnosno onoga što mi radimo osim naravno i opremanja i obuke edukacije, naravno da surađujemo sa svim službama civilne zaštite, jer drugačije ne može. U našoj županiji imali smo nekoliko sastanaka, a pa skoro svakodnevno smo u kontaktu, tako da mogu reći da je ta komunikacija na odličnoj razini. Komunikacija, odnosno suradnja sa federalnom upravom, evo do prošle godine možda i nije tako nešto bilo, ali mogu reći da je ove godine, odnosno prošle godine smo krenuli sa zajedničkim sastancima, ove godine smo bili i domaćim jednom sastanku ravnatelja uprava civilne zaštite i federalnog, odnosno direktora federalne uprave civilne zaštite. I ovdje moram jednu grešku, nije grešku voditeljice, moju grešku, jer sam imao pogrešnu informaciju o dolasku, tu je s nama Željko Marijan, direktor, odnosno ravnatelj uprave civilne zaštite Hercegbosanske županije, naravno sa svojim pomoćnikom Marijanom. Nastavili smo suradnju također najprije sa državnom upravom za zaštitu spašavanja, a s obzirom da za preustroj te državne uprave, tako ga mogu nazvat, sada smo nastavili suradnju sa područnim uredom civilne zaštite, samo je ovdje pročelnik Srđan Kuščević, i također sa službom civilne zaštite u Šibeniku, to je samo gospodin Milovan Kević, kojeg stvarno i uistinu iskreno pozdravljam. I na kraju, evo, želim da uživate u ovom danu, uistinu smo došli u velikom broju, i da ovaj dan uistinu bude vaš dan sviju nas civilne zaštite. Ali da, prije pozdrava, sada sam se sjetio jer sam vidio gore 2-3 vatrogasca, jedan iz Gruda, gore iz Širokog Brijega. Jučer smo imali jednu intervenciju, tu je načelnik općine Posušje, Branko Bagu, koji je bio svjedok, koji je išao na teren. Imali smo jednu veliki požar u blizini jezera Tribistovo. I to moram istaknuti to da je bez obzira na 32, rekao sam da su svega 32 vatrogasca, ali svaki put doslovno gdje god treba svi su. Ovoga puta bila je potreba za javnom vatrogasnom postrojbom Široki Brijeg, javnom vatrogasnom postrojbom Grude i dobrovoljnim vatrogasnim društvom Mokro. Oni su se uistinu odazvali, evo, nadamo se da je požar u stvari pod kontrolom, tako da evo i to govori u prilog. Ja to nekada imamo problema naravno sa tim kadrovskom popunjenosti, ali nekako mi to prevaziđemo na ovaj način.
Evo, sve vas skupa lijepo pozdravljam ispred Hrvatske vatrogasne zajednice, ispred našeg predsjednika gospodina Ante Sanadera, ispred svoje dvojice kolega, gospodina Dražena Glavine, Tihe Zeca, vjerujem da mogu ispred Srđana i Milovana pozdraviti ispred ove hrvatske delegacije koje danas, zadovoljstvo danas ovdje, i meni je veoma, veoma drago što smo došli na poziv. Evo, Dragon je dosta govorio, budeš došao, ne budeš došao, ja sam dolazio pa se ispriječi srna, pa se ispriječi ovo, pa se ispriječi ono, nikako da se nađemo. Međutim, kad je rekao poslušje, da, rekao, dolazim i siguran sam da ću biti ovdje sa vama, mada mene i za poslušje vežu i druge stvari. I zaista hvala ovdje u poslušju, to je posebno onaj turnir oko Velike Gospe, kada se natječu branitelji, pa poslušje, pa moj NK romantičar iz Koprivnice. Dolazimo, uvijek zapjevamo, družimo se, i zaista nam je ovdje lijepo. Ali ne veže i moje kumstvo, jer sam krsni kum ovdje u poslušju, obitelji Bekić. A zapravo me veže nešto što nitko ne zna, jeste moj početak privatnog biznisa do ovoga vatrogasnosti, jeste jedan kamion koji je bio na cesti između Poslušja i Gruda, jel, kad sam 89. godine počeo voziti kamion u špediciji. Onda me moj kum Bekić dopeljao, jel ti kamion, pa zaradi pare. Evo, hvala puno poslušacima i svima ovdje koji su mi pomogli. No, da vam se obratim, naravno, ovdje kao i čelnik vatrogastva Republike Hrvatske, da vas upoznam da je došlo do preustroja u Republici Hrvatskoj samovoljnom vatrogastvu. Naime, zahvaljujući velikom razumijevanju Vlade Republike Hrvatske, ministara, posebno obrane i ministra unutarnjih poslova, zaista mi smo dobili jedno malo ministarstvo za vatrogastvo, dobili smo središnji državni ured i zapravo kreirat ćemo samo i kompletno vatrogastvo u Republici Hrvatskoj. Mi smo već imenovali, evo, moj pomoćnik za Splitsko-dalmatinsku županiju je gospodin Dražen Glavina, i tako sam imenovao svih 21 pomoćnika, tako da sustav može odmah funkcionirati. Što se tiče samoga preustroja, čeka nas sada uredba i zaista puno posla oko organizacije cjelokupnog sustava. Moram ovdje zaista, evo, javno zahvaliti velikoj aktivnosti gospodina Ante Sanadera, koji je uložio zaista jedan veliki, veliki trud. Što se tiče suradnje međudržavne, ja bih ne bi to nazvao međudržavnom, ja bih rekao granične suradnje, za nas vatrogasce ne postoje granice, za nas vatrogasce postoji samo pomoć onome kome ona je potrebna. I zapravo ova suradnja koju imamo ovdje uz granicu između dvije države traje već dugo, dugo, dugo godina i ona će potrajati. A ono na čemu možemo sigurno pomoći jeste osposobljavanje, jeste edukacija, jeste razvoj određenih vještina koje mogu pomoći, i naravno nudimo se i mi pripremamo već jedan sporazum, znači imamo nekakav draft i mi ćemo ga, vjerujem, vrlo brzo potpisati o pomoći ovdje sustavu civilne zaštite Zapadno-Hercegovačke županije, jer zapravo zajedno možemo učiniti jako, jako puno. Ta suradnja će se očitovati u osposobljavanju iz dubina, iz visina, očitovat će se u osposobljavanju za gašenje požara na otvorenom prostoru, imamo simulator plamenih udara na području Splitsko-dalmatinske županije, imamo mnogih mogućnosti, zapravo ćemo to iskoristiti i pomoći koliko god budemo mogli. Naravno, svi dobro znamo i iz pomoći kada dolaze i kanaderi, kada ih dižemo, kada oni prelaze granicu, i mi ćemo i već sada pripremati prema Europolu, znači prijedlog će biti da pomažemo svugdje tamo sa dva kanadera gdje možemo ići preko granice u Dranu, a sa jednim gdje ne možemo, znači u jednom danu se vratiti u svoju bazu. Naravno, tu će biti ispomoć ukoliko potrebe potrebna i pri putem helikoptera, no po tome, naravno, preko sporazum i daljnoj suradnji. Hrvatska vatrogasna zajednica vam stoji na raspolaganju, kolege Šibensko-kninske, Splitsko-dalmatinske županije, posebno vatrogasci u ovome dijelu gdje se oni prvi susreću sa svim onim nedaćama, a upravo sigurnost građana se očituje, znači, ja bih rekao, u osposobljavanju, u vježbanju i svim onim pripremama koje dolaze kada se nešto dogodi. Jer neće se nesreća dogoditi tamo gdje nema ljudi, nego tamo gdje su ljudi, gdje nešto rade i nešto rade dobro. Evo, u nadi još bolje suradnje, ja bih rekao, ono, da se vežemo kao pupčanom vrpcom i da zajedno zajednički radimo na dobrobit svih naših građana. Hvala vam lijepo i tu smo da radimo zajedno. Meni dozvolite još da, evo, jedan mali znak pažnje, drago, molim te,
načelniče ili prijatelju drago da primiš jedan znak pažnje u ime Hrvatske vatrogasne zajednice. Znači ovdje na štandu gdje je sve široki bijeg imamo opremu za spašavanje iz divljih voda, prsluci za spašavatelje, uz prsluk ide plovno uže, imamo jedno od 15, jedno od 20 metara koje je složeno u vrećicu i kad treba baciti samo se otkači i bacamo, on je složen tako da se ne spetlja uže da može doletiti. Uz taj prsluk također ide i nož koji u slučaju potrebe za rezanje mužete ili nečega treba da je spašavatelj pri ruci. Ovdje imamo suha odijela koja kad ulazimo u vodu, ili hladnu vodu ili onečišćenu vodu, da nemamo kontakta sa tom vodom, odnosno da nas izolira. Od ovih odijela oni su napravljeni tako da samo imamo glava koja iziđe iz odijela i ruke koje idu, on je kompletno, znači uvezan, zalijepljeno da nema drugog kontakta i doticaja s vodom. To smo danas donijeli na naš štand što se tiče GSS-a.